Hajdemo sada. Vrijeme je da podignemo um iz tijela. I da podignemo svoju energiju krećući se od čestica do valova. Od materije do energije. Od života na preživljavanju do života na kreiranju. Prevaziđite materiju, transmutirajte tkivo i budite alkemičar i pretvorite ograničavajuće emocije u inspiraciju i oslobodite se. I dišite na nivou intenzivne energije. Hajmo, idemo sada. Stisnite te intrinzične mišiće na dnu zdjelice, perineum, donje trbušnjake, gornje trbušnjake. I dok podižete te mišiće gore i unutra, udišite kroz svoj nos u jednom dugom, polaganom i mirnom udahu. Podignite tu energiju sa svog perineuma, kroz svoje donje trbušnjake, kroz svoje gornje trbušnjake, kroz svoja prsa, kroz svoje grlo, kroz svoj mozak, skroz do vrha tjemena i držite ga na vrhu tjemena i dozvolite svojoj energiji da prati vašu svjesnost. I držite ju i stisnite. Idemo, držite ju. Dišete, opustite se. Hajde, budite svoj junak. Prevaziđite sebe. Oslobodite tijelo od prošlosti. Hajde, idemo ponovo. Kao da podižete tekućinu kroz slamčicu. Udišite na svoj nos i stisnite intrinzične mišiće. Hajde, podignite tu energiju sa svog perineuma skroz do vrha tjemena i držite ga na vrhu tjemena i dozvolite svojoj energiji da prati vašu svjesnost. I držite ju tu. Idemo, držite ju. Kreirajte svoje osobno elektromagnetsko polje. Dišete, opustite se. Idemo ponovo. Izvlačimo um iz tijela. Stisnite te intrinzične mišiće, perineum, donji trbušnjaci, gornji trbušnjaci. Udišite kroz svoj nos. Podižite tu energiju svog tijela cijelim putem u svoj mozak i držite ju na vrhu glave. Hajde, držite ju. Držite ju. Hajde, natjerate tu energiju da se diže u vaš mozak i držite ju. Držite ju. Još ju držite. I dok izdišete, opustite se. Oslobodite tijelo od prošlosti. Morate kultivirati nivo intenziteta koji je veći od tvrdo upisanih programa u vašem mozgu i emocionalnih sjećanja u vašem tijelu. Hajde, idemo sada. Stisnite te mišiće i udahnite kroz svoj nos i podignite tu energiju sa dna vaše kralježnice skroz gore do vrha vašeg tjemena i budite prisutni sa svojom pažnjom na vrhu tjemena i držite ju na vrhu tjemena i neka vaša energija prati vašu svjesnost. Držite ju na tom mjestu, stisnite i držite ju. Držite ju.
poražavajuće emocije u inspiraciju. I dok izdišete, opustite se. Upotrijebite svoje tijelo kao instrument svjesnosti. Idemo. Stisnite te intrinzične mišiće. Hajde, podignite ih gore i stisnite ih maksimalno prema iza i udahnite kroz svoj nos. Ajmo. Podižite tu energiju cijelim putem do vrha svog tjemena i držite ju na vrhu tjemena. Držite ju. Držite tu energiju i dozvolite toj energiji da prati vašu svjesnost. Držite ju sa namjerom da podignete um iz tijela i oslobodite sebe od energije iz prošlosti. Sada ju držite. Držite ju. I dok izdišete, opustite se. Ajde, postanite taj vortex, stvorite polje oko sebe, oslobađanjem te energije. Nemojte ju čekati, idite za njom, morate ju htjeti. Idemo još jednom, potegnite maksimalno ovaj put. Udahnite i stisnite te mišiće i podižite tu energiju od svog perineuma. Kroz svoje tijelo, cijelim putem do vrha vaše glave. Stisnite i držite ju na vrhu glave. Držite ju. Držite ju. Još ju držite. I dok izdišete, opustite se. Sjednite uspravno i držite kralježnicu uspravno. Opustite svoje tijelo. Vrijeme je da blagoslovimo energetske centre sa novom frekvencijom. Da oslobodimo tijelo od prošlosti. Da otvorimo vrata nove budućnosti. I sada možete li usmjeriti svoju pažnju na prvi energetski centar u vašem tijelu oko perineuma i seksualnih žlijezda. I dok vam je pažnja usmjerena na taj centar, možete li postati svjesni prostora oko
vašeg tijela u odnosu na taj centar. I možete li osjetiti energiju prostora oko tog centra u prostoru? I sada možete li blagosloviti taj centar sa novim informacijama, cijelosti, reda, usklađenosti. I iz uzvišenih emocija i nove energije napunite taj prostor za najbolje dobro. I dozvolite svom tijelu da odgovori na novi um. Jasna namjera sa uzvišenom emocijom i materija odgovara. I sada to predajte tu informaciju višem umu i dozvolite da ju organizira na način kako je ispravno za vas. Sada možete li usmjeriti svoju pažnju na drugi energetski centar nekoliko centimetara ispod vašeg pupka? I možete li postati svjesni prostora unutar vašeg tijela koje taj centar zauzima? Pažnja usmjerena na taj centar. Možete li postati svjesni prostora iznad tog centra u prostoru? Možete li osjetiti energiju prostora od te točke oko vašeg tijela u prostoru?
i sada. Možete li blagosloviti taj centar sa novim informacijama koje će biti podijeljene između atoma, molekula, kemikalija, stanica, tkiva, organa i sistema u tijelu. I da ta nova frekvencija bude upotrebljena da utrenira i podigne sve u tom centru do novog uma i blagoslovite ga za najbolje dobro i nivoa usklađenosti, cjelovitosti, balansa. Ljubav liječi sve. Sada predajte to višem umu i dozvolite da on to odradi za vas. Otpustite ga kao informaciju. I sada možete li usmjeriti svoju svijest u vaš solarni pleksus u taj treći energetski centar? Dok usmjeravate svoju pažnju na svoje tijelo, možete li osjetiti volumen prostora oko tog centra u prostoru? Možete li osjetiti energiju prostora iznad vašeg tijela u prostoru? Usmjeravate svoju svijest u prostor tog trećeg centra. Vrijeme je da blagoslovite taj centar.
sa novom energijom za najbolje dobro i da ga napunite sa novim informacijama, sa povišenom energijom. Usklađenosti, cjelovitosti, reda. Hajde, osjetite kako vaše tijelo odgovara na tu energiju. Dovedite informaciju takve vrste koja će, kada ta frekvencija uspori, uspostaviti ponovo visoku frekvenciju ispravnosti. I sada otpustite to u polje više svijesti da učini šta je najbolje za vas. I sada usmjerite svoju pozornost na to sveto mjesto, svoje srce, i fokusirajte svoju pažnju u tom četvrtom energetskom centru i šaljite svoju energiju u to mjesto. Kada usmjerite pažnju u to mjesto, možete li postati svjesni energije tog mjesta u tijelu? I možete li postati svjesni volumena prostora oko svog tijela u odnosu na to mjesto? I sada blagoslovite taj centar za najbolje dobro da procvjeta kao cvijet. I da dobije novo svojstvo energije koje će početi podizati vaše tijelo u ljubav, u zahvalnost, u poštovanje. Napunite taj centar usklađenom energijom. Da se vaše srce otvori i da osjetite tko u stvari jeste. Gdje god usmjerite svoju svijest, tamo usmjeravate i svoju pažnju.
cjelovitost. Ljubav. Sloboda. I radost, jer ste živi. I sad je predajte u polje više svijesti kao informaciju i dozvolite da djeluje kroz vas. Usmjerite sada svoju pažnju na peti energetski centar, na svoje grlo i možete li usmjeriti svoju pažnju na taj centar, unutar vaših grla. Usmjerena na taj blagoslovljeni centar, možete li osjetiti energiju prostora iznad tog centra u prostoru? Možete li osjetiti energiju prostora oko vašeg vrata u prostoru? Blagoslovite taj centar za najbolje dobro. Da vaše riječi postanu zakon. Da govorite sa svrhom. I da izrazite tko zapravo jeste. Da su vaše izjave zakon i cjelovitost i istina i usklađenost. Napunite taj prostor tim informacijama. I dozvolite tijelu da odgovori na novi um.
sada otpustite. Oslobodite ga. Da može biti prepušten višoj svijesti na način kako je savršeno za vas. Sada možete li usmjeriti svoju svijest u šesti energetski centar i fokusirati svoju pažnju u taj prostor između stražnjeg dijela vašeg grla vaše glave u prostoru. Pažnja usmjerena u taj centar. Možete li primijetiti prostor oko tog centra u prostoru? Možete li osjetiti volumen prostora iznad vaše glave u prostoru? Blagoslovite taj centar novom frekvencijom i novom energijom, novom informacijom. Da materija odgovori na novi um i da vrata drugih dimenzija budu otkrivena. Da uspijete vidjeti kroz veo ove stvarnosti. I da shvatite skrivena značenja svih stvari. I da iluzije nestanu. Sada ga otpustite u polje
posadite sjeme mogućnosti. I sada uzdignite svoju svjesnost u sedmi energetski centar iza vaših očiju, u centru vaše glave. Upamtite, gdje god usmjerite svoju pažnju, tamo ste usmjerili svoju energiju. Dok vam je pažnja usmjerena u taj centar vaše glave, možete li osjetiti energiju iznad tog centra u prostoru? Možete li osjetiti energiju prostora oko vaše glave u prostoru? Možete li blagosloviti taj centar za najbolje dobro, da energija i informacije budu dostavljene u taj centar i budu upotrebljene od strane stanica, žlijezdi, tkiva koje okružuju taj centar, da sve bude podignuto prema novom umu u harmoniji u kojoj cijelo vaše tijelo reagira na novu poruku. Pustite tu informaciju u polje ka višoj svijesti i neka bude organizirana i
izvršena na način koji je prirodan za vas. Sada podignite svoju svijest u prostor iznad svoje glave, u prostoru u portal kroz koji primate svemirsku energiju. Usmjeravate svoju pažnju u taj centar iznad vaše glave. Možete li prenijeti u taj centar osjećaj zadovoljstva što postojite? Možete li osjetiti zahvalnost koju bi osjetili kada bi se sve vaše želje ostvarile i da ste zahvalni za buduće događaje kao da su se već dogodili? Da ste u očekivanju nečeg iznimno posebnog što će vas pronaći u vašem životu. Pustite sada sve to. Više inteligencije. Jednostavno osjetite prostor oko cijelog svog tijela u prostoru. Osjetite energiju iznad svojih široko raširenih ruku, iznad vrhova svojih prstiju. U prostoru to frekvencija, koji je to osjećaj koji želite emitirati
u kvantno polje. Koji je to elektromagnetski potpis koji želite emitirati sa svojim stanjem postojanja? Jer sve što emitirate kao energiju, polje i kombinirate sa jasnom namjerom i uzvišenim emocijama, sigurno će se pojaviti kao vaše iskustvo. Zapamtite ovaj osjećaj. Efekte svog uma.